Ali ima nas još uvijek što živimo za snove. Plutamo ka bove, odniče nas more. Ostala nam samo davna priča, bajka sa zidića je ludo. Kao što možemo vidjeti, situacija oko Ivana Rakitića se zahuktava. To nam je jasno jer Fabrizio Romano objavljuje na tu temu, a kada Fabrizio Romano objavljuje nešto, to znači da se zaista nešto kuha. Svi znate da je Hajduk zainteresiran za Ivana Rakitića i da ga želi dovesti što prije, ali ono što je ključno je da je Ivan Rakitić top prioritet. Ne samo za sportskog direktora Nikolu Kalinića, već i za našeg trenera Gennara Gattuza. I to je po meni uvijek dobro da sportski direktor i trener su na istoj valnoj duljini i da se slažu oko igrača koje sportski direktor želi dovesti. To nismo uvijek imali u zadnjih ne znam koliko već godina, pa neki od klasičnih primjera su, ne znam, onaj zimski prijelazni rok Mindauga sa Nikoličusa kad je tek Leko postao trener, ili možda samo dovođenje Nikole Kalinića u veljači 2022. koje je onako napravljeno mimo i trenera i sportskog direktora, što je više inicirao sam predsjednik. Što se tiče Ivana Rakitića, već smo sve neke stvari oko njega rekli, oko plaće, oko godina, oko svega. Tako da nam ostaje još uvijek samo čekati. Moram priznati da nekako smjer u kojem ide ovaj prelazni rok, čini mi se da se ovdje poštuju glavni postulati koje Gattuso želi izgraditi, a kad to kažem, najviše mislim na to što on voli igrati na posjed, dakle što više posjeda. A ako okupiš jednu ovakvu ekipu, onda ti zaista ne preostaje ništa drugo nego igrati na puno posjeda. Ja imam nekoliko naravno upitnika oko Rakitića, što ćemo naravno onda sa Krovinovićem, jer teško mi je zamislivo da mi možemo ukomponirati vezni red Rakitić-Krovinović-Livaja. To je baš prilično teško, tako da nekako se nameće i dalje baš da nam treba taj zadnji vezni, s obzirom da nema Žapera, koji bi onda to svojom trkom i kvalitetnim oduzimanjem lopte dok protivnik ima posjed neke stvari kompenzirao. Moram isto tako ponoviti da je ključ svega Europa, jer roster koji se ovdje pokušava složiti je, a onako, baš je potrebno da imaš dvije utakmice tjedno da većina igrača dobije minutažu i da većina igrača bude zadovoljna. Hajduk sutra putuje u Sloveniju na središnji dio priprema i činjenica je da još nije niti jedno pojačanje dovedeno. Tako da bi stvarno bilo dobro što prije riješiti barem Rakitića. Evo. Jer ako govorimo u kontekstu Rakitića, on je pola godine bio u Saudijskoj Arabiji. Pa bi bilo jako dobro da bar taj središnji dio priprema odradi sa prvom momčadi, jer pazite, Gattuso ovdje pokušava implementirati, ja neću govoriti europski ritam, sad mislim glupo mi je govoriti o tome, ali nešto nalik onome što je radio u Milanu, Napoliju, Marseju i tako dalje. A to je potpuna predanost radu, teške pripreme i baš ono red, rad i disciplina. Toga, budimo objektivni, u Saudijskoj Arabiji nema toliko. Mislim, vidimo i na primjeru Marcela Brozovića, koji je bio jedan od najboljih zadnjih veznih u Europi. Ono što je on radio u Interu je bilo strašno, a to se vidjelo i u hrvatskoj reprezentaciji. Ali onda kad je otišao u Saudijsku Arabiju, došlo je baš do naglog pada. Ja se nadam, ok, Raketa ima više godina, ali da ovih pola godine nije učinilo toliko štete, jer ipak Sevilla prije Al-Shababa je ozbiljan klub, tu su se igrale ozbiljne utakmice, uostalom čovjek je tamo osvojio Europsku ligu, tako da ajmo se nadati da tih pola godine nije puno štete učinilo i da će to se uspjeti nadomjestiti kroz barem dio priprema s Hajdukom, a onda naravno i kroz sam početak sezone, jer ponavljam, kao što sam govorio i u kontekstu Perišića, mislim da isto vrijedi i za Rakitića, da objektivno početak sezone na papiru, dakle ponavljam, na papiru, nije toliko težak, ali to je samo papir. Što se tiče Džeke, mislim da tu nema potrebe govoriti, jer on Fenerbahče ipak ozbiljna razina što se tiče toga svega, tako da oko toga nemamo straha. Evo, baš ono, zakotrljale su se ozbiljne priče,
moram priznati Nikoli Kaliniću da, pa ne znam kad su se ovakvi igrači dovodili ovako rano. U smislu toga da već evo sutra je početak 7. mjeseca, da postoji objektivna šansa da prije svega Rakitić bude već početkom 7. mjeseca igrač Hajduka. To je onako nekad bilo nezamislivo, jer smo uvijek čekali taj kraj prijelaznog roka da se pokušaju dovesti ti neki dobri igrači. Ali možda i najbolji primjer Krovinović, koji je došao tek krajem 7. mjeseca 2021. kada su već 2-3 utakmice nove sezone odigrane. Rakitić je bio upitan oko angažmana u Hajduku kada je komentirao hrvatsku reprezentaciju na europskom prvenstvu, ali razumljivo je da je rekao da nema što reći na tu temu, to je jasno, neće ništa ono davati s te strane. Iako, naravno, Hajduk je poseban klub, a samim time su posebni navijači, tako da možete vidjeti po društvenim mrežama, ponajprije po Instagramu, što pojedini ljudi pišu koji su bliski Rakitiću. Tako da pogledajte i to, pa će možda i to nešto odati po pitanju Rakitićevog angažmana u Hajduku. Evo, u nadi da će se ovo što prije završiti, ja završavam ovaj video, a vas pozivam da napišete kao i uvijek svoje mišljenje u komentarima, a ja vas sve pozdravljam do idućeg videa.